Dolazimo iz Zadra je krenuo ovaj nacionalni projekt i veselimo se novim mladim košarkašima, zdravoj djeci koji ćemo evo na ovaj način uspjeti možda malo maknuti sa kompjutera, televizije i sl. Želim se zahvaliti gradu Karlovcu, vama gospodinu Mandiću, što ste neto izašli u susret i prihvatili naš projekt na samom početku. Ništa. Nadam se da ćemo svi uživati u daljnjim projektima Sport Eventa, u nastavku projekta Koš za koš. Mi idemo dalje i trudit ćemo se obnoviti do ti jednog kvartovskog igrališta u Hrvatskoj. Hvala vam. Najbolje u kvartovskoj košarci imat će priliku sudjelovati na ovogodišnjem Zadar basketball turnamentu, koji se pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović održava od 22. do 25. rujna u dvorani Krešimira Ćosića na Zadarskom Višnjiku. Što nas na turniru očekuje ove godine? Ove godine je treće izdanje Zadar Goes Basketball Tournamenta. Prvi je bio 2014. godine kada smo ga došli na ideju da bi mogli u najkošarkaškijem hrvatskom gradu organizirati jedan euroligaški pripremni turnir. Nismo bili baš sigurni kako će sve zajedno to proći i eto, naš projekt je uspio. Ovo je treće izdanje, veselimo se dolasku svih naših ekipa, gostiju. Ove godine nam na turnir dolazi Fenerbahče, Daruša Paha Douš, Lokomotiv Kuban, CDVita iz Zagreba, budućnost Podgorica i Zadar kao domaći klub. Da, u sklopu samog Zadar Goes Basketball Tournamenta mi uvijek organiziramo jedan dječji dan. Ove godine će se dogoditi 24.9. na Zadarskom forumu. U sklopu toga dječjeg dana gdje su se djeca grada Zadra i svi nama dragi mali gosti koji stignu sada do taj vikend u Zadar moći družiti sa velikim košarkaškim imenima, najvećim košarkašima današnjice. A u sklopu samog projekta će se održati i završnica Masters Cepovog 3x3 turnira u basketu, naravno u režiji FAKELSA. Zahvaljujem gospođi Strilić. Gospodine Mandić, kako su prvi dojmovi o obnovljenom igralištu, kako je situacija u Karlovcu kad su dječje igralište u pitanju? Da li su one prazne ili su pak popunjene i djeca su često na njima? Pa evo, ja bih se najprije zahvalio što smo dio ovog projekta u ime učenika i nastavnika gimnazije Karlovac, naravno i u ime svih stanovnika gradske četvrti Rakovac, koji je ovo isto tako jedan poklon, jer ovo igralište je naše školstvo, ali je otvoreno za sve stanovnike, znači za mlade, za stare. Uvjeren sam da će se mnogi na njemu, da će mnogi na njemu provoditi svoje slobodno vrijeme. Što se tiče igrališta za naše najmlađe u gradu Karlovcu, mi se zaista trudimo da ih bude što više i vjerujem da u tom i uspijevamo.